prednostni ovog subotnjeg jutra zajedno sa mojom suprugom biti s vama ovdje u Fellbachu. Donosim vam pozdrave iz Friedensaua, najstarije adventističke obrazovne institucije na evropskom kontinentu. Osnovana je još u 19. stoljeću po principima sestre Vajca, sanitorijumom, tvornicom zdrave hrane i naravno teološkim fakultetom, staračkim domom. Danas se tamo na kampusu nalazi moderan starački dom koji čak država financirala sa 130 soba za stare ljude koji imaju svoju zasebnu crkvu. Nalazi se tu i kampus sa studentima iz preko 40 različitih nacija. Dakle, Friedensaua danas ne služi samo lokalno ovdje njemačkom polju, nego cijeloj Europi. Imamo studente iz Azije, iz Afrike, Amerike. Svake godine imamo barem 20 Amerikanaca koji dolaze u Friedensaua naučiti njemački i to se onda njima broji za njihove fakultete natrag u njihovoj zemlji. A za nas ovdje, za mlade ljude, ohrabrio vas da razmišljate o adventističkom obrazovnom sustavu. Friedensaua ima programe koji mogu biti na blagoslov društvu, ne samo teologija. Ako neko razmišlja o teologiji i želi se dalje obrazovati u tom smjeru, dobrodošli ste, imamo engleske, imamo njemačke programe, ali ono što posebno nudimo jesu društveni programi, socijalvezen, psihoterapija i razne društvene grane, isto programi na engleskom i na njemačkom, kojima mladi ljudi danas mogu služiti društvu. Nekada smo uglavnom razmišljali o medicini, mi kao adventisti želimo zdravstvenom dijelu doprinijeti i kao zdravstveni radnici služiti društvu, međutim na socijalnom području postoje brojna zanimanja gdje kao adventisti isto tako možemo služiti društvu i biti na blagoslov našoj okolini. Ovdje smo za ovaj vikend sa mladima, tema Christ sein warum. Zašto biti kršćani? Juče naveče smo započeli s jednom uvodnom temom, imali smo zanimljivu diskusiju i razmjenu, a danas želimo otići u srž, u centar kršćanstva i probati odgovoriti na pitanje zašto je Isus morao umrijeti. Naime, Isus je bio jedna velika povijesna ličnost. I zanima me kako izgledaju velike ličnosti danas. Tko su danas vođe u svijetu? Što mora imati, posjedovati, odnosno biti osoba koju bismo dopustili da nas vodi u jednu bolju budućnost? Naime, na svakim parlamentarnim ili predsjedničkim izborima mi imamo priliku izjasniti se, izabrati. Slušamo program, aha, ovi nude ovo, oni nude ono. Mi biramo, mi odlučujemo, na osnovu čega biramo? Kako izabrati pravu osobu? Što mora imati, posjedovati, biti osoba koja zaslužuje povjerenje ljudi? Svakako to mora biti osoba koja ima kvalitetan program, koja će raditi na dobrobiti ljudi, ne na dobrobiti svoga džepa, nego da ljudima, da narodu bude dobro. Da se unaprijedi zajednica. I ako nam se vizija svidi, ako nam se program svidi, onda smo spremni dati glas toj nekoj osobi. Isus je bio velika povijesna ličnost. Sa svojim govorima i sa svojom vizijom inspirirao je mnoge. Mase naroda su se skupljale oko njega. Zamislite danas nekog političara koji bi možda došao ovdje u Fellbach i da 5000 ljudi dođe slušati ga. A da stvar možda čak nije ni najavljena. Isusovi govori nisu bili objavljeni na internetu ili u lokalnim novinama ili na lokalnoj radio stanici. Ljudi su jednostavno razgovarali, govorili o tome, pričali svojim prijateljima, rekli jeste li čuli, jeste li vidjeli. Taj Isus dolazi danas u naš grad i ljudi se skupljaju sa svih strana, žele ga čuti, žele ga dotaknuti, žele ga vidjeti, žele ga doživjeti. Napisano je više biografija njegovog života. U našim Biblijama imamo 4 vjerodostojne biografije Isusa Krista, 4 evanđelja. O kojoj drugoj povijesnoj ličnosti znamo više nego Isusu? Isus
je toliko zadužio povijest da mi danas čak i godine brojimo prema njemu. Mi kažemo prije Krista i poslije Krista, stara era, nova era. Nekako je događaj Isusa Krista označio centar povijesti. I mi čak i vrijeme određujemo prema Isusu. I sad, zanima me s čime je Isus uspio privući toliku pozornost. Je li on, poput nekog političara, imao svoj program? Nešto što je ponudio, nešto što je predstavio? Da bi ljudi mogli reći, da, da, baš to smo čekali, baš to smo željeli, baš to nam treba. Je li Isus imao neki program? Otvorimo zajedno Lukino evanđelje i čitamo ovdje 4. poglavlje od 14. retka. Isus započinje svoju službu. Nakon njegove kušnje u pustinji, Luka nam zapisuje u svom 4. poglavlju od 14. retka, tada se Isus vrati sa silom duha. I Luka posebno naglašava duha. U pustinji Isus se morao prepustiti Bogu, da ga Bog vodi. On se napunio duhom. Boga je vodio i svojim prikrštenju. Golub silazi na njega. Sveti duh u obliku goluba. U sili duha Isus kreće sada u svoju misiju. I kaže ovdje Luka, i glas o njemu puče po cijeloj okolini. Znate ono kad glas pukne, obično kad kod nas pukne glas, ono pukne neki negativan. Međutim, o Isusu je pukao pozitivan glas. Svi su ljudi prepričavali, jeste li čuli, jeste li vidjeli, usudio se. Što se usudio? 15. redak, učio u njihovim sinagogama i svi su ga slavili. I dođe u Nazaret gdje je odrastao, te po svom običaju u subotu uđe u sinagogu i zatim ustade da čita. Pruže mu svitak proroka Izaije i kada ga razmota, nameri se na mjesto gdje je bilo pisano. Isus specifično traži određeno mjesto, jer to mjesto će nešto reći o njegovoj misiji, o njegovom programu. I čitamo dalje, od 18. retka, na meni je duh gospodnji, jer me pomazao, poslao me da donesem radosnu vijest siromasima, da navijestim oslobođenje zarobljenicima i vraćanje vida slijepcima, da oslobodim potlačene i da proglasim godinu milosti gospodnje. Smota svitak, vrati ga poslužniku, pa sjede. Oči svi u sinagogi bijahu uprte unj. On im progovori, danas se ovo pismo koje ste upravo čuli svojim ušima ispunilo. Da ste vi u prvom stoljeću sjedili u ovoj sinagogi u Nazaretu i da ste čuli ove riječi koje Isus upravo citira iz proroka Izaije, da li bi one vama nešto značile? Da li biste vi rekli, pa baš smo to čekali, baš smo takvog jednog trebali. Kako je bilo kada bi danas neki političar stao na pozornicu i rekao, ja sam tu da oslobodim potlačene, siromahe. Neće se više raditi za 2000 eura, sad će se raditi za 10.000 eura, to je minimum plaće. Zarobljeni, oslobođeni, nema više dugova. Krediti ne vrijede više. Idemo iz početka, nova stranica, godina milosti gospodnje. Milost. Tko bi birao tako? Koliko je Isus bio radikalan? Pogledajmo. Ono što Isus ovdje u biti nudi je ono što je Izrael iščekivao generacijama. Posljednja starozavjetna knjiga Malahija. Stari zavjet završava 400 godina prije Krista. I do Isusa 400 godina Božje šutnje. Proroci više ne djeluju. Bog više ne govori. Boga više nema.
Izrael više ne čuje Boži glas i 400 godina kasnije, prvo stoljeće, Isus dolazi na pozornicu i citira Izaiju i kaže: to što ste čekali, danas postaje stvarnost. Danas Bog ponovno progovara, Bog više ne šuti. A što progovara? Pogledajmo. 5 točaka od kojih se sastoji ovo navještanje Izaije. Obradovati siromahe. Više neće biti siromašnih. Osloboditi zarobljene. Ropstvo. O tome ćemo reći još nešto više. Vratiti vid slijepima. To što je Isus činio čuda i izlječivao je u biti samo naznaka, odnosno potvrda da je kraljevstvo Božje stvarno došlo, da Bog stvarno djeluje, da Bog ponovno govori, da je Bog ponovno aktivan. Duh je Gospodnji na meni, kaže Isus. Osloboditi potlačene. To isto ima veze s ropstvom. I najzad proglasiti godinu, odnosno doba. Jedno novo doba nastupa sa Isusom i mi to kažemo kada kažemo nakon Krista, nova era, novo doba, nova mogućnost, nove prilike. Godina milosti Gospodnje nastupa i glasi o njemu pukao po svojoj okolini. Ovo nije bilo nešto o čemu se moglo šutjeti. Jeste li čuli što je rekao? Jeste li čuli? U njemu ponovno Bog govori, ponovno se javlja, ponovno je Bog među nama. Naime, Židovi su se nekih 400 godina ranije vratili iz ropstva. Bili su u Babilonu. Zarobljeni. I Bog otvara vrata, otvara priliku. Oni se vraćaju natrag u svoju zemlju. Obnavljaju svoj hram, obnavljaju Jeruzalem. Međutim, u Isusovo doba, u kakvom se stanju nalazi Izrael? Rimska čizma gazi Jeruzalemom. Na svakom uglu nalazi se rimski vojnik. Rimljani određuju pravdu, stavljaju na križ koga hoće. Njima se plaća porez. Gdje je tu sloboda? Bog je obećao veliko blagostanje, slobodu, ali mi to ne vidimo. I sada Isus izlazi i govori o kraju ropstva. Govori o slobodi. Dakle, Izrael, iako u svojoj zemlji i mentalno, a i fizički, nalazi se i dalje u ropstvu, stanje egzila, stanje potlačenosti. I dalje vlada među njima. I oni iščekuju taj trenutak kada će Bog ostvariti ono što je prorečeno u proroku Izaiji. Kada će Rimljani biti izbačeni. Kada Rimljani više neće žariti i paliti njihovim ulicama. Kada će istinska sloboda osvanuti. I Isus u stvari najavljuje oslobođenje, a to je ono što ljudi iščekuju. Iz toga ne čudi kakva je euforija nastala Isusovim objavljivanjem njegovog programa. Konačno je stigao dugo iščekivani kraj ropstva. Konačno je došao netko tko će donijeti stvarno oslobođenje, a njima u njihovoj situaciji ovo bila poruka koja je odjeknula i koja je zaokupila njihovu pažnju i koja se poput vatre proširila po cijelom Izraelu. I upravo zbog toga Isus ima toliku pozornost i upravo zbog toga ljudi prilaze. I ne samo riječi, nego on prilazi na djela. On pokazuje da je ta godina milosti stvarno prisutna. Slijepi čuju, hromi hodaju, mrtvi uskrsavaju. Nije samo na riječima da je došlo do novo doba, nego ono stvarno vizualno opipljivo među njima. I pitamo se, što je to što su Židovi u stvari očekivali? Naime, očekivao se Mesija, kralj, koji će biti veliki vođa, koji će biti osloboditelj. I pitamo se, koje uloge jedan Mesija, jedan osloboditelj u Izraelu mora ispuniti da bi stvarno bio istinski osloboditelj? Tri su uloge koje Mesija, budući vođa, mora ostvariti. Na prvom mjestu jedan takav vođa mora voditi odlučujuću bitku. Prva stvar, bez bitke nema slobode. Druga stvar, on mora obnoviti hram, a hram nije samo građevina za Židove. Bez hrama, znate Matej 24, kada učenici pitaju kada je kraj svijeta, za njih je kraj svijeta kada nema hrama, ali hram nije samo religiozna institucija.
Hram je i politička institucija, tamo se vladao narodom. Pa hram je i financijska institucija, tamo se pohranjivalo zlato, blago, tamo je bio i matični ured, genealogije, liste rođenih, sve se čuvalo u hramu, to je bio centar židovstva. Obnoviti hram i treće, osnovati svoje kraljevstvo. Tri stvari koje jedan vođa mora ostvariti. I ove tri stvari u stvari garantiraju Izraelovu samostalnost, garantiraju da je ropstvu došao kraj. Onaj tko može ostvariti ove tri stvari, on je doveo ropstvo svome kraju. I pitamo se, postoje li povijesne ličnosti u židovstvu koje su ostvarile ove tri stvari? Kad razmišljamo o Starom Zavjetu, postoje li povijesne ličnosti koje ostvaruju ovaj program? Prva povijesna ličnost koja je ostvarila ovaj program i koja se upisala kao veliki vođa u židovstvu jeste Mojsije. Što je Mojsije učinio? Izveo je narod iz ropstva. Poveo ih je u jednu samostalnost i time je izvojevao odlučujuću bitku nad faraonom. Bitka je dobivena. Oni se sada nalaze u pustinji. Zatim je organizirao podizanje svetišta, hrama. Rekli smo druga točka, osnovati hram. Mojsije to čini. I zatim šalje narod u obećanu zemlju gdje nacija nastavlja slobodno živjeti. Mojsije, veliki vođa. Dalje, ako pogledamo u povijest, sljedeća povijesna ličnost koja je uspjela ostvariti ove tri točke jeste David. I zbog toga je David i njegovo kraljevstvo uvijek spominjano. Iz njegove loze doći će Mesija. Naime, on je onaj koji je prvi osvojio Jeruzalem. I tek sa njime Jeruzalem postaje centar židovstva. Dakle, odlučujuću bitku je izvojevao. Tamo on želi sagraditi hram. Znamo, ta čast nije pripala njemu. Pripala je kasnije njegovom sinu Salomonu, ali ostalo je u obitelji. I praktično sa Salomonom izraelska nacija dobiva najveći mogući opseg teritorija. Ove tri točke koje Izraelci očekuju da bi nacija bila stabilna, da bi nacija bila moćna, ostvarene su i u Davidu. I zatim, u doba Makabejaca, nekih 170 godina prije Krista, Izrael je ponovno porobljen. Antioh IV. Epifan oskvrnjuje hram. U hramu više nema službe, prekinuta je služba. A Juda Makabeja zajedno sa svojom braćom, on to ne može gledati, ne može trpjeti. Revnost za Božju stvar ga prožima i on ustaje, vodi narod u neku vrstu gerilskog rata i oni oslobađaju hram, ponovno ga posvećuju i do dan danas židovi proslavljaju Makabejski ustanak, čak jedan od praznika koji se slavio u Isusovo vrijeme, proslavljao upravo ovaj Makabejski ustanak i do dan danas je Juda Makabejac simbol za slobodu. Međutim, kasnije, u Isusovo vrijeme, dolazi Herod Veliki, koji surađuje s Rimljanima i židovi ponovno bivaju porobljena nacija. Negdje 68. godine prije Krista, odnosno 60. godina prije Krista, Pompej ulazi u Palestinu, zauzima sa rimskim legijama Palestinu i židovi su ponovno u stanju ropstva i stanju potlačenosti. Ono što znamo iz evanđelja, Herod se jako trudio obnoviti hram. Sjećate se izjava u evanđeljima gdje se kaže da je 46 godina, čini mi se, brojka koliko je Herod obnavljao hram, ulagao u hram. Što mislite, zašto Herod kao idumejac, kao stranac obnavlja židovski hram? Zašto je njemu na srcu hram? Nije njemu uopće stalo do hrama, nego onaj koji želi biti vođa židova. On mora obnoviti hram. On mora ulagati u hram, mora uzizati hram, mora voditi odlučujuće bitke. Naravno, njegove odlučujuće bitke su bile za Rimljane. Mora osnivati kraljevstvo i on je osnovao kraljevstvo, vladao je. Međutim, on je bio parodija vođe. Jer sve što je činio, činio je za vlastiti džep i kako bi sebe osobno uzdigao. On nije nikako mogao biti Mesija. I sa Isusom dolazi alternativa. I tek kada Isusa stavimo u ovaj povijesni kontekst,
onda tek shvaćamo koliko je radikalna njegova izjava u sinagogi u Nazaretu. Njegov program koji je došao ponuditi, program koji poziva na sudjelovanje. Odazovimo se, budimo dijelom tog novog kraljevstva. Isus je poput jednog režisera u drami koji traži glumce koji će sudjelovati, koji će biti dijelom te drame, koji će biti dijelom pokreta koji je došao osnovati i koji je došao pokrenuti. Za svojom objavom svog programa Isus daje nadu da će se proročanstva, starozavjetna proročanstva konačno ispuniti. Bog ponovno progovara. I da bismo razumjeli Isusovu veličinu i njegovu posebnost, potrebno je znati koje su još dodatno opcije postojale u židovstvu Isusovog vremena. Koji su to drugi programi koji su se nudili, koji su bili konkurencija, odnosno kojima je Isus bio konkurencija u tom povijesnom trenutku. I pogledajmo listu. Lista se sastoji od 5 opcija. Zadnja opcija je Isusova opcija. Na prvom mjestu tu su bili ratoborni zeloti. Tko su bili zeloti? To su bili ljudi koji su vjerovali da mačem, da oružjem mogu osigurati samostalnost, oslobođenje. I ako se skupi dovoljno vojnika da istjeramo ove Rimljane, onda će se dogoditi čudo i onda ćemo ponovno biti slobodni. I ova opcija je stvarno isprobana kasnije 60. godina prvog stoljeća. Zatim druga opcija, korumpirani Saduceji i Herodovci. Tko su bili Saduceji i Herodovci? To su bili ljudi koji su surađivali s okupatorom. Tim ljudima je bilo dobro. Zašto? Zato što su oni imali najbolja radna mjesta, bili su u stranci koja je bila cijenjena od Rimljana, zato što je surađivala, to je uglavnom bila elita koja je vladala i oni nisu željeli nikakve promjene, njima je bilo dobro. Neki program koji najavljuje možda Ivan Krstitelj ili Isus, takav program treba ukinuti. To nisu dobri programi jer ukidaju njihovu mogućnost za zaradu. Treća opcija u židovstvu Isusovog vremena su kumranski asketski monasi. Ne znam koliko znate o kumranskoj nastambi. Dakle, riječ je o vjernim ljudima koji su u hramu vidjeli korumpiranost. A hram u Izraela prvog stoljeća je bio korumpiran do te mjere da su Rimljani postavljali velikog svećenika. A tko bi bio veliki svećenik? Onaj koji bi donio najviše novaca. Koji je tu poziciju mogao platiti. A nije njemu poslije bilo problem naplatiti se od naroda. Bilo je samo problem skupiti dovoljnu količinu da Rimani kažu ok, ti si naš čovjek, od tebe ćemo dobro profitirati i onda ga postaviti. I znamo da je čak i Isus reagirao protiv nepravdi u hramu. I ovi kumranski monasi, oni vide nepravdu, eseni, i odlaze u pustinju, organiziraju svoje bogoslužje kao suprotnost onom bogoslužju u hramu. I oni vjeruju da ako Izrael jedan dan bude vjeran, kompletan Izrael, onda će se dogoditi čudo. Onda će Bog reagirati, onda će Bog poslati oslobođenje. I oni žele svojom poniznošću, svojom posvećenošću izazvati Boga da Bog djeluje. Četvrta opcija, farizejski tradicionalisti. Naglasak na tradiciju, na Mojsija, na ono što kaže Stari Zavjet i upravo sa njima Isus najviše ulazi u dijalog, u diskusiju. Da li ta tradicija ili neka druga, što Isus nudi? Peta opcija, Isusova opcija, redefiniranje društvenih vrijednosti. Isus donosi sasvim novu opciju, sasvim drugačiju opciju. Isus se nije uklapao u postojeće opcije. Njegova opcija ne želi pod broj 1 krvavim ustankom izazvati oslobođenje. Njegova opcija nije niti opcija kompromisa, suradnje sa okupatorima. Istina, on je rekao dajte Cezaru Cezarovo, ali da bi on sada surađivao i odustao od svog programa, svog načina oslobađanja Izraela. Ne, on ima bolji, on ima kvalitetniji program. Nadalje, on se neće povući poput asketa u pustinju i tamo imati sam za sebe. Ne, on odlazi među narod, tamo gdje je narod, gdje se ljudi skuplje, odlazi u mjesta, ide od mjesta do mjesta. I poput jednog, znate kako je to pred političke izbore? Kako političari idu od mjesta do mjesta sa autobusa, imaju svoje govore. Na sličan način si možemo zamisliti Isusa. Ne da je on političar, ne želim to reći. Ali jedan koji želi Božju vijest proširiti i glas o njemu, kaže Luka, puče po cijeloj okolini.
toliko je radikalna, toliko je duboka bila njegova opcija, da su mase naroda bile spremne slijediti ga. Isus ne želi niti tradiciju, farizejsku tradiciju, i to redefinira. On odlazi u biti u starozavjetna pisma i u njima nalazi jedan drugi model kraljevstva, koji će obznaniti u svojoj čuvenoj propovjedi na gori. Propoved na gori blagoslova, blago mirotvorcima. Koliko je to suprotno ovim zelotima, većina židova se povela upravo za židovskom opcijom u židovskom ratu 60. godina prvog stoljeća. Isus kaže, ne ta opcija, blago mirotvorcima, blago poniznima, blago siromašnima. Koliko je to radikalno u odnosu na ove korumpirane koji zarađuju sa svojom suradnjom sa Rimljanima. Isus kaže, blago mirotvorcima, blago poniznima, blago siromašnima, jer tako ih je kraljevstvo nebesko. Za pripadnost u Božjem kraljevstvu nije potrebno oružano istirati Rimljane. Nije dobrodošla korumpiranost ili samo uzvisinjevanje. Nije potrebna skeza u pustinji. Nije potrebno neko nasljeđe, tradicija. Isusovo kraljevstvo redefinira vrijednosti njegovog vremena i nudi stvarnu alternativu u društvu u kojem je on živio i djelovao u prvom stoljeću. I sada, ako si povijesno pogledamo, koja je od ovih opcija u stvarnosti uspjela pobijediti Rim? Ratoborni zeloti. Ako ste čitali Josipa Flavija, židovski rat, povjesničar, govori o židovskom ratu koji su zeloti pokrenuli 60. godina. To je naš glavni povijesni izvor u biti za to razdoblje prvog stoljeća. On govori o tome koliko su fanatični bili ti židovi, međutim ništa nisu mogli protiv rimske mašinerije. Rim je došao i sravnio je kompletan Izrael sa zemljom. Hram, sve je srušeno, zapaljeno, upravo onako kako je Isus prorekao. Isus je imao moć vidjeti budućnost, vidjeti da ta opcija ne ide u dobrom smjeru. Zeloti su 60. godina prvog stoljeća istrebljeni. Druga točka, korumpirani Saruceji i Herodovci su isto nestali tim ratom sa scene. Rim više nije s nikim tu htio surađivati. Oni su sve iselili. Izrael jednostavno ne smije postojati za njih. Korumpirani kumranski asketski monasi. Što se s njima dogodilo? I njihova nastamba, Kumran, je sravnjen sa zemljom upravo u tom židovskom ratu. Farizejski tradicionalisti, oni su na neki način nastali postojati u rabinskom judaizmu u kasnim stoljećima, ali daleko od toga da su oni imali ikakvog utjecaja i uspjeli bilo kakav Rim nadvladati. A Isusova opcija, 300 godina kasnije, Rim postaje kršćanski. I mi možemo sada raspravljati o tome da li je to bilo dobro, što su politika i religija se povezali na kraju u Konstantinu i mi znamo kako se crkva kasnije razvijala. Međutim, Isusova moć, odnosno Isusov program ima moć pobijediti čak i Rim. Nepobjedivi Rim. Najveću silu tadašnjeg svijeta, Rimski imperij, biva pobjeđen kroz Kristovu opciju. Koja je to sila koja se nalazi u Isusovoj opciji? I vratimo se sada natrag na židovska očekivanja od Mesije. I želimo vidjeti je li Isus svojim životom i djelovanjem odradio ove tri uloge koje se očekuju od Mesije. Vidjeli smo da je Mojsije odradio ove tri uloge. David je odradio, Juda Makabejac, Herod je pokušavao. A kako je s Isusom? Je li Isus na neki način odradio ove tri opcije? Je li on ispunjenje onoga što se u stvari očekivalo? I prva točka, voditi odlučujuću bitku. Naime, Isus je prema evanđeljima odradio odlučujuću bitku sa silama tame. A što su to sile tame? Naime, Pavao nas izvještava u Efežanima, 6. poglavlju, obucite svu opremu Božju da se mognete odupreti lukavstvima đavoljim, jer nije nam se boriti protiv krvi i mesa, nego protiv vrhovništva, protiv vlasti, protiv mračnog svijeta, protiv zlih duhova pod nebesima. O kakvim zlim duhovima Isus ovdje govori?
Je li se Isus negdje borio protiv tih zlih duhova? Znamo Kristovu kušnju u pustinji. Sam đavo osobno dolazi, ne šalje zle duhove, demone. Ti nisu dovoljno obučeni da bi mogli Isusa zavesti i prekinuti njegovu radikalnu opciju oslobođenja ljudskog roda. Sam Sotona dolazi kako bi pokušao skrenuti Isusa sa tog kursa. I što mu nudi? Sotona kaže, samo mi se pokloni i svaću kraljevstva ovoga svijeta tebi, a ti ne moraš ti na križ. Ne, ne, to je previše teško, to je komplicirano, to i boli. Samo mi se pokloni, to je puno lakše. Luka, 4. poglavlje, povede ga đavo na visoko mjesto, pokazam odjednom sva kraljevstva zemlje i reče mu, tebi ću dati svu ovu vlast i slavu njihovu, jer je meni dana i kome hoću dajem je. Ako se dakle pokloniš pred mnom, sve je tvoje. Isus mu odgovori, pisano je, klanjaj se gospodinu Bogu svojemu i njemu jedinome služi. Isus nije poklekao pod Sotonim kušnjama, pod kušnjama demona. I Sotona ga na neko vrijeme ostavlja, povlači se, kuša ga onda tokom njegovog života kroz farizije, kroz Petra čak. Isus kaže, Petru, idi od mene Sotono, taj plan, taj program što ti imaš. To nije Boži plan. Moja opcija je puno radikalnija. Ja sam došao donijeti slobodu. Budućnost. Isus je svjestan sudbine koje ga očekuje. Međutim, on može gledati preko groba. Gledati u budućnost. Gledati na rezultate svoje žrtve. A da Isusu nije bilo lako u toj borbi sa silama tame, znamo iz njegove molitve u Getsemanskom vrtu. Isus tamo kaže, Oče, ako je moguće da me mimoiđe ova čaša, koji je teret stajao u toj borbi, u toj bitci na Kristovim grudima, na njegovom srcu? Ako je moguće da me mimoiđe. Bitka je bila stvarna, iako duhovne prirode, iako u pozadini mi ne vidimo te demone i đavola osobno, bitka je stvarna i bitka je teška. Isus je osjeća. Isus kaže u Ivanu 12:31, sad je sud ovome svijetu, sad će knez ovoga svijeta biti izbačen van. I ovo su riječi koje Isus govori kratko prije križa. U sljedećem poglavlju Isus se nalazi već u gornjoj sobi sa svojim učenicima. Sjena križa se već nadzire kada Isus izgovara ove riječi. A tko je knez ovoga svijeta? Sotona. Adam i Eva su padom u grijeh. Možda i nehotično predali upravljanje ovog svijeta Sotoni, suparniku, zlu, koji žari i pali poput ovih Rimljana koje smo vidjeli na slici. Donosi nevolju, donosi glad, donosi bolesti, donosi smrt. A Isus dolazi kako bi sve to prekinuo i kako bi donio stvarno i istinsko oslobođenje. Križem je ta pobjeda izvojevana. Na križu se Sotona pokazao tko je on i što je u stanju učiniti. A Bog se pokazao tko je on i kakvo oslobođenje i slobodu i budućnost otvara sa ovom pobjedom. Dakle, Isus je daleko veći pobjednik i daleko veću bitku je izvojevao nego jedan Mojsije, jedan David, jedan Juda Makabejac. Isus donosi pravu pobjedu i pravo oslobođenje, odlučujuću bitku u povijesti ovoga svijeta. I čak sa našim kalendarom to priznajemo kada kažemo prije Krista i poslije Krista. Isus, centar vremena. Druga točka, obnoviti hram. Je li Isus svojim djelovanjem obnovio hram? Naime, imamo zapis da je Isus ulazio u konflikte sa hramskim vlastodržcima i već sam spomenuo da je hram bio centar moći. Iz hrama su Židovi vladali narodom, hram su Rimljani ostavili Židovima na upravljanje i tu se vodila politika, tu su se kovali planovi protiv Isusa čak. Hram je bila posljednja linija obrane za Židove. Međutim, Isusu se ne sviđa kako oni upravljaju hramom, kako prljavo posluju, kako izrabljuju siromašne sa hramskim žrtvama koje taj siromah mora tu kupiti, a da bi kupio nije dovoljan rimski novac kog je donio iz svog mjesta, nego ga mora zamijeniti za hramski šekal,
a hramski šekel ima takav kurs koji je toliko nepravedan da vi gubite više struko da biste kupili tu životinju za svoju žrtvu. Na razne načine hramski velikodostojnici su izrabljivali narod. Od mjesta koje je bilo posvećeno za neznabošće, da neznabošci tu dožive Boga, oni su pretvorili to u tržnicu, u prodajno mjesto. Isus kritizira korupciju hramskog osoblja. Međutim, još mnogo više od toga, Isus na sebe preuzima ulogu hrama. Isus šeta okolo i prašta grijehe. Gdje se u Židova prvog stoljeća odlazilo da bi se dobio oprost? Vi ste morali otići u hram, zaklati žrtvu, kupiti ju prvo. A Isus nudi besplatno. Godina milosti Gospodnje je počela. Dođite k meni. Nešto slično kao Luter u srednjem vijeku kada je rekao te indulgencije što papa prodaje, oproštajnice, zaboravite to. Pa Rimljanima poslanica Isus besplatno nudi. Dođite svi. Kupite za badava. Isus čini istu stvar. Kada ulazi u konflikt, a njegovo viđenje, imamo Ivana u drugom poglavlju, Isus im odgovori, razvalite ovaj hram, ja ću ga u 3 dana podići. Rekoše mu na to, Židovi 46 godina gradio se ovaj hram, a ti li ćeš ga u 3 dana podići, tko si ti? No on je govorio o hramu svoga tijela. Pošto uskrsno od mrtvih, prisjetiše se njegovi učenici da je to htio reći, te povjerovaše pismu i besjedi koju Isus reče. Isus je hram, Isus je ta savršena žrtva. Svi predmeti u hramu u biti ukazuju na njega, na oslobođenje koje dolazi njim. I on se usuđuje to i staviti u riječi i reći, ja sam hram, ja sam zamjena za hram. Je li Isus obnovio hram? Svojim uskrsnućem. Hram je tu prisutan i poslije nam kaže Ivan u otkrivenju, Ivanovom i hrama više nema, zašto? Jer je Bog osobno prisutan, Isus osobno je hram. Sve što trebamo je Isus. Ne treba nam više simboli, jer Isus je osobno prisutan. Njegova žrtva djeluje. Isus obnavlja hram svojim uskrsnućem. I treća točka, osnovati svoje kraljevstvo. Je li Isus ikada osnovao neko svoje kraljevstvo? I uza svog života i rada Isus je najavljivao da je kraljevstvo Božje tu, među njima. Već sada dostupno za ljude njegovog vremena i njegova čuda, izlječenja, uskrsnuća, svjedoče o prisutnosti kraljevstva, djela kraljevstva su tu već sada prisutna, sloboda, zdravlje, život među ljudima. Isus čini djela kraljevstva, a onda nakon uskrsnuća gdje evanđelisti smještaju Isusa? Markovo evanđelje, 16. poglavlje, Gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjede s desna Bogu. Isus, kao veliki pobjednik, kao kralj nad kraljevima, onaj o kojem nam otkrivenje svjedoči u 5. poglavlju, kao onaj koji sjedi na prijestolju, lomi pečate knjige, povijest se događa dok prelama pečate i onda na kraju 7. pečat prelama da bi otvorio knjigu i u trenutku 7. pečata događa se Kristov dolazak. Isus dolazi po svoje. Isus je osnovao svoje kraljevstvo. On već sada vlada i sjedi na nebeskom prijestolju. I u biti možemo reći slobodno da je Isus svojim djelovanjem ostvario sve 3 točke koje se očekuju od velikog vođe u Židova. Vodio odlučujuću bitku, pobjedio u njoj. Obnovio je hram svojim uskrsnućem i osnovao je svoje kraljevstvo. I upravo je to razlog zašto se kršćanstvo snažno počelo širiti među Židovima Isusovog vremena. Znamo na peresetnicu. 5000 na jednom mjestu kršteni, 3000 na drugom mjestu kršteni. I to su samo 2 izvještaja, ostale izvještaje možete samo razmišljati koliko je kršćanstvo eksplozivno se počelo širiti. Pavo odlazi u dijasporu, odlazi u Korin, posjećuje sinagogu, ljudi se obraćaju, crkve se osnivaju. I na kraju Konstantin mora pokleknuti. Toliko je jaka bila moć Kristovog programa. I onoga što je Isus ostvario, da jednostavno ljudi njegovog vremena nisu mogli šutjeti, nego su širili vijest dalje i mnogi su se
obraćali i nalazili rješenje svojih problema, rješenje svoje budućnosti u Isusu Kristu. I najzad dolazimo do ključnog pitanja: zašto je Isus morao umrijeti? Ostvarenjem ova tri iščekivanja Isus dovodi do duhovnog oslobođenja od egzila, duhovnog oslobođenja od ropstva. Njegovo oslobođenje je duhovne prirode, isto kao što je i njegova bitka sa silama tame duhovne prirode, isto kao što je obnova hrama duhovne prirode, riječ je o njegovom tijelu, isto kao što je i kraljevstvo duhovne prirode. Kao kršćani, mi živimo na neki način u dva svijeta, mi smo kršćani, pripadamo Bogu, ali moramo i raditi u svijetu koji je drugačiji, koji ne poznaje kršćanske principe. Riječ je o jednom duhovnom kraljevstvu koje Isus uspostavlja, a pitanje na kraju jeste: želim li biti dio svijeta oslobođenog od ropstva? Ropstva grijeha, ropstva svojih vlastitih požuda, svojih vlastitih puteva, svojih vlastitih ciljeva. Vidjeli smo u židovstvu 5 programa. Koji je moj program? Jesam li ja jedan samouvjereni zelot koji sam svojom snagom mogu sebi osigurati budućnost, kuću, auto, odmor, platiti djeci školu u Americi ako treba, što god, ja mojom snagom? Ili poput možda nekih kumranskih monaha, odvajam se negdje da opet ja nekom svojom silom pomognem Bogu da djeluje, jer Bog ne može sam djelovati. Kako vidim sebe? U kojoj opciji vidim sebe? Isus nudi stvarno oslobođenje. I ono što je ironija o evanđeljima jeste da je čak i veliki svećenik, upravo taj korumpirani, od Rimljana postavljen, čak i on je prepoznao što je to što se nudi u Isusu. I čitamo u Ivanovu evanđelju 11. poglavlje gdje on izjavljuje kao veliki svećenik one godine prorokova da Isus ima umrijeti za narod, kako bi narod bio oslobođen. Ali ne samo za narod, nego i zato da razasutu djecu Božju skupi u jedno. A koji je Boži cilj? Njegova djeca, Adam i Eva, odlutali su, otišli su. Otišli su svojim putevima, kao što i svatko od nas ide svojim putevima, i često i mi zaboravimo na Boga. A Isus želi razasutu djecu Božju. Svojom žrtvom on razasutu djecu Božju skuplja, omogućava budućnost. Njegova žrtva, njegova bitka jeste garancija da kršćanin ima budućnost. Čak i preko groba. Zašto preko groba? Zato što Isus uskrsnuo, a Matej nam u svojem evanđelju kaže da je pri njegovom uskrsnuću, da su i drugi uskrsnuli, pokazali se u gradu Božjem. Isusovo uskrsnuće, njegova obnova hrama, svoga tijela, garantira i našu budućnost, i o tome govori Pavao na mnogim mjestima. Uskrsnuće je garancija, ona je nada, jer Isus je izvojevao tu finalnu bitku i mi isto tako smo pobjednici zajedno sa Isusom i pripadamo u njegovu obitelj, njegovu djecu koju on želi sakupiti. Odluka je na nama. Svojom smrću na križu i uskrsnućem Isus ostvaruje sve tri uloge Mesije. I sada čovjek ima priliku odlučiti se, sam donijeti odluku na kojoj strani želi biti. Ljudi više nisu robovi Sotoni. Više ne žive samo u svijetu tame, kao što su Izraelci živjeli u Rimskom kraljevstvu, bili potlačeni, nego kršćan ima mogućnost, može se odlučiti. Bog daje slobodu, slobodu izbora, a čini sve što je potrebno da bi čovjek mogao živjeti vječno. I konačno, zadnje pitanje: zašto ta pobjeda koju Isus ostvario, zašto ona već danas nije stvarno? Zašto mi već nismo na nebu? Još od prvog stoljeća najbolje. Što se čeka? Jedna usporedba u tom kontekstu, kontekstu odlučujuće bitke. Sjećate se iz pričanja, iz filmova Drugog svjetskog rata, koja je bitka bila odlučujuća da su nacisti izgubili prevlast? Staljingrad? A na zapadu sa druge strane?
Nešto što zovemo dan D. Za Normandiju, kažu povjesničari, to je bilo iskrcavanje saveznika. Kada su Amerikanci iskrcali se na europski kontinent, dobili bitku, odlučujuću bitku, da tu bitku nisu dobili, da su Amerikanci bili odbijeni. Nacizam ne bi mogao biti pobjeđen sa ove zapadne strane. Međutim, ta odlučujuća bitka je napaćenim borcima garantirala da uskoro dolazi finalna pobjeda. Daleko je još bilo do Berlina. Još su mjeseci potrali dok Berlin nije bio oslobođen. Međutim, taj dan D je garantirao, davao je nadu, budućnost, da rat neće još dugo trajati. Da sloboda uskoro dolazi. I upravo taj dan D imamo sa križem. Isus ostvaruje odlučujuću pobjedu. I on odlazi pokazati se svome ocu i dobiti u biti vlasnički list nad ovom zemljom, tu knjigu koju drži u svojoj ruci. On otvara taj vlasnički list, lomi pečate. U antičko vrijeme to je slika u biti kupoprodajnog ugovora. U antičko vrijeme kad ste kupili neki komad zemlje ili nešto, to je bilo zapečaćeno. I onda kada otpečatite te pečate i onaj koji u biti otvara taj dokument, taj je vlasnik. Isus sada sjedi na nebeskom prijestolju i otvara vlasnički list. I na kraju kada sedmi pečat prelomi, kaže nam otkrivenje, u tom trenutku događa se dolazak Kristov. Isus dolazi kao finalni pobjednik, kako bi pobjednike ovdje na zemlji, kršćane, poveo sa sobom. A zašto dogovlačenje? Bog ne želi da bilo ko propadne. Daje nam još priliku, daje nam još mogućnost. Danas je dan odluke. Isus nas želi imati kao svoju djecu u svome kraljevstvu. A finalno pitanje na kraju jeste: što Isusova smrt znači meni osobno? Vidjeli smo što je ona značila Židovima Isusovog vremena. Vidjeli smo kolika je to bila radikalna vijest. I koliko se brzo proširila zbog svoje radikalnosti. Jesmo li možda danas zaboravili vrijednost, dubinu slobode, istinskog oslobođenja koje nam Bog daje? Oslobođenja od dugova, od financijskih tereta, od bolesti, najzad i smrti. Jer čekamo prema obećanju njegovom kada će naši mili i dragi ponovno biti sa nama. I moja želja i molitva da svi mi, poput ljudi Isusovog vremena, u Isusovoj opciji nađemo rješenje, našu budućnost. Moja želja i molitva da svi mi u Isusa gledamo, u našeg pobjednika, kako bismo i mi mogli biti pobjednici u našim malim bitkama svakodnevnim, jer On nam želi dati snagu. On je onaj koji nas inspirira za budućnost i čijom silom ćemo i mi jednog dana uskrsnuti i biti sa svima spašeni na nebu. Neka to bude naša stvarnost i naša budućnost. Amen. Dragi Oče naš nebeski, divno zvuči ime Isus. Ime u kojem se nalazi spasenje za sve nas. I zahvalni smo ti što do dan danas imamo tvoju riječ među nama, gdje možemo čitati o spasenju koje je dostupno, o oslobođenju, o budućnosti, o nadi. Gospode, hvala ti što nismo prepušteni sami sebi i našim brigama i našim problemima, nego što ti imaš rješenje za sve naše potrebe i sve naše brige i nudiš nam budućnost. I pomozi nam da svi mi možemo biti dijelom te budućnosti, da svi mi možemo donositi dobre odluke svakodnevno i stojati čvrsto na tvojoj strani, kako bismo bili dijelom tvoje obitelji i kako bi nas ti poveo u vječnost za sobom. Neka to bude naša budućnost. Za sve te ovo molimo u ime Isusovo. Amen. Amen.